Gospe Sinska, o Djevo sveta, divno proslavi Bog. Slave te glasi cijeloga svijeta, majka si mila, ti puka svog, na tebi blista sav nebeski kras. Gospe Sinska, budi nama spas, na tebi blista sav nebeski kras. Gospe Sinska, budi nama spas. Donosi snagu i svome putu, kad pod sinjem bjesnio je boj, i Satana pruži svoju moćnu ruku. Pokori i sad narod je tvoj, na plećima moli se za nas. Gospe Sinska, budi nama spas, na plećima moli se za nas. Gospe Sinska, budi nama spas. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dobrodošli še v eni domači oddaji Pot poti. Tokrat smo v narodnem svetišču Hrvaške, to je Gospa Sinska, to je blizu Splita. Želim vam lep sprejem oddaje in podobno se namestite. In spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, hvala tudi vsem, ki ste me preko vaših pisem povabili v tale lepo romansko svetišče Gospe Sinske. Uvijek vjerni svojoj Gospi. Njih u godima što su uslijedile Sinj i Cetinska krajina nisu živjeli spokojno. Potresi su drmali, vatra je palila, kuga je odnosila živote. Narod se o nevolji utjecao Gospi u stranoj vjeri. Gospa je pomagala. Narod se molio, ali vraćat pred Gospodinu sliko i zaprimljenu milost prinosio zahvalne molitve i darove. Otklen tebi, sinju bili, da se ima tvoji mili, sitnoj travci, kršnom boro, otkle ponos, otkle dika. Od koga ti srića data? Zvizda tvoja, Gospa tvoja. Lijepo pozdravljam fra Božu Vuleta, gvardijana i upravitelja svetišća Gospe Sinske. Hvala Isusa i Marija u emisiji Putevi pot puti po slovenačko. Dobrodošli. Hvala lijepo. Molim vas lijepo, fra Bože Vuleta, gvardijani i upravitelj svetišća, da se našim gledalcem pot puti u Sloveniji i Hrvatski ukratko predstavite. Pa evo, kao što ste rekli, ja sam gvardijan samostana i upravitelj svetišta čudotvorne Gospe Sinske. Ovdje sam 4. godinu, a Franjevac sam, svećenik. Evo, to bi sve što bi o sebi možda trebao ovom prigodom reći, ali bi odmah na početku uputio pozdrav svim vašim gledateljima,
prvenstveno onima na čiju ste inicijativu došli snimiti ovaj program, jer ako sam dobro razumio, oni su izrazili želju da napravite jednu emisiju o svetištu Čudotvorne Gospe Sinjske. Izrazio bi zahvalnost i pozvao i istaknuo i povezanost koju imamo s njima, jer svake subote ovdje na Gospinu oltaru slavimo svetu misu i molimo krunicu za sve štovatelje Čudotvorne Gospe Sinjske, za sve hodočasnike, za sve dobročinitelje ovoga svetišta. Svetište Čudotvorne Gospe Sinjske istovremeno je i župa koja obuhvaća oko 22.000 vjernika. Velika župa sa 5 filijalnih crkava. Osim toga, uz samo svetište od samih početaka i još prije, vezuje se Franjevački samostan, također Čudotvorne Gospe Sinjske, uz samostan isto tako samostanske škole tijekom čitave povijesti, a gimnazija, Franjevačka gimnazija sa pravom javnošću osnovana je u Sinju 1854. godine. To je ujedno i prva gimnazija na jugu Hrvatske sa nastavnim hrvatskim jezikom. Odmah sljedeće godine u sklopu aktivnosti Franjevačke gimnazije, odnosno profesora s gimnazije, osnovan je i muzej. Zapravo se radi o muzeju 4. po starini, znači jedan od 4 najstarija muzeja u Hrvatskoj, Zadar, Split, Zagreb i Sinj, a spada po vrijednosti eksponata među 10 najvrijednijih muzeja u Hrvatskoj. Uz samostan i župu vezane su različite aktivnosti, a o tim aktivnostima možda pojedini predstavnici, župnik i drugi, mogu progovoriti više. Sada bih vas zamolio da predstavite ovo lijepo, krasno svetište Gospe Sinjske, povijest, i vam predajem riječ. Ovo svetište vezano je uz sliku Čudotvorne Gospe Sinjske. Za samu sliku Čudotvorne Gospe Sinjske ne znamo zapravo tko ju je naslikao, ne znamo niti točno vrijeme u koje je nastala. Ali znamo kako je došla u Sinj. Naime, 1687. godine fratri i narod, poslije oslobođenja Sinja od Turaka, to je godinu dana prije, došli su iz Rame, Srednja Bosna i Duvanjskoga polja, došli su na područje Sinja i Cetinske krajine. Sa sobom su ponijeli ovu sliku koja se već štovala u samostanu i u crkvi u Rami na Ščitu. Ovdje su se nakon kratkog vremena nastanili u jednom drugom samostanu, ali 1702. godine već počinju graditi crkvu, ovo svetište. Crkva je završena 1712. godine, međutim već kratko poslije toga Otomansko carstvo je najavilo rat tadašnjoj Veneciji koja je kontrolirala ova područja. 1715. godine u Sinj, Cetinsku krajinu, šire područje, došlo je oko 60.000 turskih vojnika. Prethodno su srušili i zapalili i pobili branitelje Vrlike i Drniša, a onda su počeli napad na Sinj. Napad je počeo 8. kolovoza, 7 dana prije samog blagdana uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo ili Velike Gospe. Toliko nadmoćna neprijateljska vojska sa 40 do 60.000 vojnika ovdje oko Sinja
napala je 700 branitelja u tvrđavi. Oni su ponijeli sa sobom sliku, ovu istu sliku koja je sada na oltaru, sliku čudotvorne Gospe Sinjske, koja se tada zvala Majka od milosti. S njima su pošli fratri i ono naroda koliko je moglo stati u grad, i fratri i narod, a i naravno sami branitelji, molili su se za pomoć Božju jer su bili svjesni svoje nemoći pred tolikom vojskom, nadmoćnom vojskom. Neprijatelj je u jednom trenutku probio gradske zidine i uspio je izvjesiti svoju zastavu na gradske zidine, međutim branitelji su uspjeli odbiti taj napad. Novi napad očekivao se na sam blagdan ili svetkovinu uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo, na Veliku Gospu. Međutim, na veliko iznenađenje svih, to jutro ne u Sinju, ne u Cetinskoj krajini više nije bilo ni jednog turskog vojnika. Što se dogodilo? Povjesničari imaju različita tumačenja i različito će to tumačiti. Međutim, jedno je zapravo sigurno, da su branitelji bili osvjedočeni, da su uspjeli obraniti grad pomoću Božjom koju su izmolili pred ovom slikom, tada zvanom Majke od milosti. Kako to znamo? Znamo po tome što se nitko od branitelja ne ističe, niti spominje, niti se spominjao sa posebnim zaslugama, niti se kome dijelili ordeni ili odličja, nego su skupili 80 zlatnika među sobom, dali su napraviti krunu, odličje znači, kojim su odlikovali onu za koju su vjerovali, čvrsto vjerovali, da im je izmolila pomoć da se obrane i da obrane svoj grad. Tu krunu koju su izradili splitski nadbiskup Kupili stavio je na Gospinu sliku već sljedeće godine, 1716. 22. rujna. Ovi nakiti koje vidite na slici su dio zavjetnih darova koji su vremenom postavljeni na samu Gospinu sliku. Vjernici i dalje donose zavjetne darove, ali to je samo jedan dio koji smo mogli staviti na sliku. Uz taj događaj tijesno je vezano još nešto što potvrđuje zapravo ono uvjerenje branitelja da im je Bog pomogao obraniti Sinj. A to je svima dobro poznata tradicionalna igra Alka, koja svoj rođendan povezuje upravo sa 1715. godinom. Naime, kad se dogodila ta slavna pobjeda ili čudesna pobjeda, onda su branitelji u zahvalnost za tu pobjedu trčali Alku. To je igra na konjima i kopljenik gađa jedan krug, zapravo u kojem postoje dva kruga u 3 dijela podijeljena, i to je igra koja se sačuvala sve do dana današnjega. Ali to je bila igra koja se trčala i bila poznata i u drugim krajevima Hrvatske i ovog dijela Europe i drugim europskim zemljama. Međutim, svugdje je pod naletom modernih sportova nestala. Ostala je u Sinju. Zašto? Pa upravo zahvaljujući tom spoju religioznog i tradicionalnog. Ona se trčala u zahvalu za Gospi, za pobjedu, za obranu Sinja. I upravo zato što je svake godine se slavio blagdan uznesenja Blažene Djevice Marije, tijesno s tim je bilo povezano to slavlje i ono je bilo neizostavno i tako se sačuvalo sa dragocjenom nošnjom, narodnom nošnjom koju imaju alkari i alkarski momci. Ovaj čudesni događaj pobjede pod Sinjem, odnosno obrane Sinja, možemo i mislim da trebamo gledati na biblijskom tragu. Zašto na biblijskom tragu? Pa upravo stoga što se Bog u Bibliji
u Svetom pismu objavljuje kao onaj koji staje na stranu čovjekove slobode. Objavljuje se kao onaj koji izvodi izraelski narod iz egipatskog ropstva. Taj čin oslobođenja iz ropstva Bog čini jednom narodu da bi i narod i pojedinca vodio i doveo do one duboke istine i vrednote slobode koju svaki čovjek u sebi nosi. A to je slobode za Boga, slobode za ono za što smo stvoreni, slobode od svega što nas sputava da bismo u svim dimenzijama bili ono što nas je Bog stvorio. I to je Bog činio u Starom Zavjetu na različite načine preko proroka. U Novom Zavjetu očito da Bog intervenira ne samo u povijest pojedinca, nego i u povijest jednog naroda. I to po blaženoj djevici Mariji. U povijest pojedinca, jer smo svjesni, znamo, činjenica je da u brojnim svjetlištima pojedinci dobivaju različite milosti unutarnjeg oslobađanja, izliječenja, oslobađanja od ovisnosti i tako dalje, ali isto tako milosti oslobađanja jednog naroda. U datom trenutku u povijesti hrvatskog naroda vjerujemo da je Bog intervenirao po zagovoru blažene djevice Marije da bi zaštitio slobodu jednog naroda. Ali kao i u Starom Zavjetu, taj Božji čin, ta Božja intervencija je opet u službi jednog trajnog posvješćivanja vrijednosti slobode i zahtjevnosti te slobode. Jer znamo da su Izraelci izišli iz Egipta, ali nisu odmah ušli u obećanu zemlju. 40 godina su išli kroz pustinju. 40 godina možemo reći da je zapravo jedan aktivni životni vijek jednog čovjeka. A kroz taj vijek, kroz to razdoblje, znači proći nam je pustinjom. Prevladati je sve prepreke na tom putu slobode do konačnog oslobođenja za Boga, gdje ćemo moći se predati Bogu. Predati Bogu u tom smislu da sve više i više živimo sukladno Božjoj volji, da budemo manje ovisni o kriterijima ovoga svijeta, manje ovisni o vrijednostima ovog svijeta, da bismo u konačnici svoj život mogli prepustiti Bogu, a da nam ne bude otrgnut iz ruku. Sada bih vas zamolio da nešto kažete o hodočašću o Gospoj Sinjski. Najveće hodočašće u ovo svetište događa se za sam blagdan uznesenja blažene djevice Marije na nebo ili svetkovinu Velike Gospe. Naime, tih dana u devetnici, znači 9 dana prije same svetkovine i za samu svetkovinu, u Sinju bude više od 300.000 hodočasnika, 300.000 vjernika iz različitih krajeva Hrvatske, Bosne i Hercegovine, ali isto tako onih koji iz inozemstva dolaze, koji su ili na odmoru ovdje ili dođu baš za blagdan Velike Gospe u Sinj ovdje. Ono što je specifično za ovo svetište jest upravo taj hodočasnički karakter, ali u onom doslovnom smislu, jer hodočašće se naziva, naravno, kad se putuje autobusom, ali sama riječ hodočasnik znači onaj koji ide pješke, ide na noge. Takvih je velik broj koji hodočaste u Sinj. To je tradicija, to je nešto što je, tako reći, genetski naslijeđeno kod mnogih, jer generacijama mnogi iz Bosne i Hercegovine, iz Hrvatske, čak od Sarajeva, pa iz Zagreba neki dolaze ili Dubrovnika, dolaze pješke na Zavjet u Sinj. Takvih su deseci tisuća. Nedjelju prije same svetkovine Velike Gospe, oko 10.000 mladih hodočasti iz Splita, Splitske
okolice, isto tako Imotske krajine, naravno to je većina, ali i iz drugih krajeva Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Tijekom godine dolaze organizirana hodočašća iz različitih župa, ali isto tako brojni pojedinci sa različitih krajeva ili organizirano sve više oni koji idu u Međugorje, na putu u Međugorje ili na povratku iz Međugorja dođu ovdje u ovo svetište. A pojedinci isto tako svake nedjelje uvijek s različitih krajeva bude onih koji dođu u ovo svetište. Primijetio sam da ćete uskoro imati 300 obljetnicu ovog svetišta. Ovo drži ili ne? Da. 2015. godine pada 300. obljetnica od čudesne obrane Sinja o kojoj sam govorio na početku. To je u isto vrijeme obljetnica Viteškog alkarskog društva, odnosno Sinjske alke. To je jedan za nas vrlo važan događaj. Za taj se događaj spremamo na različite načine. Evo, pokrenuli smo festival klapske marijanske pjesme. To je prvi festival marijanske pjesme i uopće duhovne klapske pjesme koji smo prošle godine započeli, a svake godine ćemo ga održavati do te obljetnice, a vjerujemo i poslije obljetnice. Tim festivalom obuhvaćene su kako nove skladbe, ali isto tako marijanske skladbe i vjerujem i druge duhovne skladbe u budućnosti prilagođene za klapsko pjevanje. Osim festivala, također pripremamo i znanstvene simpozije kojim ćemo rasvijetliti i samu 1715. godinu i povijest ovoga svetišta, povijest hodočašća ovog svetišta i tako dalje, ali želimo provesti i jednu duhovnu obnovu ovdje u ovoj velikoj župi. Tako smo postavili određene znakove za tu pripremu za tu obljetnicu. Postavili smo 2008. znači prošle godine na sam početak 7 godina prije proslave kao simboličkih onih 7 dana obrane Sinja. Postavili smo Gospin kip na grad, na to povijesno mjesto, na vrhu te utvrde u kojoj se, oko koje se bio taj povijesni događaj, a jednako tako smo postavili i Gospin kip, kameni kip ovdje u dvorište. Evo to smo tim postavljanjem znakova htjeli smo zapravo skrenuti pozornost našim vjernicima na značaj te obljetnice i pokrenuti jednu duhovnu obnovu ove župe. Što bi na kraju najednog razgovora kazali našim slovenačkim gledalcima emisije Pot puti i gledalcima na hrvatskom jeziku? Pa evo, rekao bi nešto što smatram najvažnijom karakteristikom ili po mom mišljenju ono što bi trebalo biti najvažnijom karakteristikom hodočašća, svakog hodočašća, osobito u svetišta Gospina i u ovo svetište čudotvorne Gospe Sinjske, a to je jedna poniznost koju učimo na hodočašću, koju učimo u marijanskim svetištima, u mjestima gdje slavimo poniznu službenicu Gospodnju. Zašto poniznost? Zato što smo mi ljudi već samim rađanjem pogođeni nečim što nas jako opterećuje, veže, a to je jedna životna oholost, jedna potreba da sa svim vladamo, da sve znamo, da sve možemo i tako dalje. Međutim, život nas demantira. Znamo i svaki dan danomice imamo iskustvo da nam to ne uspijeva i moramo se vježbati u poniznosti. Ta oholost prijeti isto tako vjernicima. U tom smislu da počnemo vjerovati
samim tim što vjerujemo u Boga, da smo možda bolji od drugih, da bolje vladamo od drugih, da više vrijedimo i tako dalje. Međutim, tu učimo upravo i tu vjerničku poniznost. Kako? Jer svakom vjerniku, hodočasniku, moglo bi se postaviti pitanje, ili on sam sebi može postaviti pitanje, zašto bilo kamo ići, kad svaki vjernik kršćanin, tamo gdje je, gdje se slavi sveta misa, ima najviše što može imati. A to je ono što mu Bog sam daje, a daje mu samog sebe u Euharistiji, u svetoj pričesti. E sad, zašto bi onda trebalo bilo gdje ići? Pa evo, upravo zbog vježbanja u poniznosti. Da znamo da se moramo učiti poniznosti, da kao vjernici ne možemo sve znati, ne možemo sve staviti u kategorije naše logike, da moramo jednostavno pasti na koljena, da moramo uputiti se i tražiti, da smo vječiti tragači i da Bogu se prepustimo u toj pedagogiji, Božjoj pedagogiji kojom nas On želi dovesti bliže nama. A dovodi nas bliže nama što smo ponizniji, što smo jednostavniji, što više prepuštamo njemu gospodstvo nad samima sobom i nad ovim svijetom. Ja bih vas zahvalio za razgovor u svoje ime, u ime naših gledalca ove emisije Pod puti u Sloveniji Hrvatski i svi koji su me doveli u ovo lijepo svetišće i hvala lijepo za razgovor. Hvala vama i lijep pozdrav svim vašim gledateljima sa našim uobičajenim pozdravom Hvaljen Isus i Marija. Još uvijek smo u emisiji Put putevi, predstavimo ovo lijepo svetište Gospe Sinjske i ja bih vas zamolio da se našim gledalcima kratko predstavite i što je vaš doprinos k ovom radu. Evo, ja sam Tanja Kođoman-Križanac, inače rođena u ovoj župi. Radim kao liječnik stomatolog, a pri crkvi sam uključena u rad laika. Iskoristila bi ovu priliku i predstavila neke organizacije koje djeluju pri našoj župi i svojim radom doprinose međusobnom prihvaćanju, razumijevanju, a u biti i slavljenju Boga. Prije 3 godine u našoj župi je osnovan fond Gospe Sinjske i ja sam jedna od djelatnica laika koji su pridruženi tom radu. Fond je osnovan s namjerom da se stipendiraju studenti lošeg materijalnog stanja koji studiraju na raznim sveučilištima diljem Hrvatske, ali nije to jedini cilj. Cilj našeg rada je zapravo buđenje međusobnog razumijevanja, solidarnosti, osluškivanje onog bližnjeg, jer kako je Isus rekao, potrebnih ćete imati uvijek među sobom.
Dakle, naš rad, osim što je društveno koristan, on oplemenjuje nas koji radimo, oplemenjuje onu drugu stranu prema kojoj smo mi usmjereni. Sretni smo zbog tog rada jer smatramo da, a moram napomenuti da su u rad uključene brojne pravni i privatni subjekti i grada i na razini države. Ljudi na razne načine pokušavaju pomoći rad fonda svojim donacijama, iako je krajnji cilj fonda da preraste u zakladu Gospe Sinjske. Koliko ćemo u tome uspjeti, to će vrijeme pokazati. U prvoj godini rada smo stipendirali 35 studenata, a u prošloj godini 42 studenata gdje smo se povezali zapravo i sa župom u Rami. Stipendirali smo 7 studenata iz Rame. Zašto? Zato što ovo svetište i ovaj narod i duhovno i povijesno povezan sa Ramom. Nadamo se razumijevanju i šire društvene zajednice za ovu problematiku, budući se radi o jednom stvarno društveno korisnom projektu, a s druge strane, rekla sam, to nas sve zajedno međusobno oplemenjuje. Vjerom, humanošću i tako ove adventske dane možemo samo doživjeti jedan svoj bolji duhovni rast, a to nam je u stvari i krajnji cilj. Druga organizacija koja je osnovana baš evo prije godinu dana, a djeluje pri našoj župi, je podružnica Hrvatskog katoličkog liječničkog društva, a ona okuplja 42 medicinskih djelatnika. Tu su uključeni doktori stomatologije, doktori medicine i magistri farmacije koji se okupljaju u ovom svetištu iz dva razloga. Zato što su tu ljudi izloženi ozbiljnim problemima svoje struke i jednostavno osjećaju jednu potrebu duhovnog druženja i izgradnje kako bi savladali izazove svoje svakodnevnice. Uz to se i stručno usavršavamo, ali njegujući sve one postavke koje je Hrvatsko katoličko društvo postavilo pred nas, a to je prije svega zaštita života od samog začeća pa do prirodne smrti. Sretni smo i radi toga, zato što to širi. Predavanja su otvorena ne samo za liječnike, medicinare, nego za sve zainteresirane ljude, jer društvo ima katolički predznak, a znamo onda o kakvim temama i na koji način se tu može i poželjno da se razgovara. Ja bih se vam zahvalio za razgovor i neka vam Bog naplati za sve dobro što radite za sve ove ljudi. Hvala lijepo. Još uvijek smo na posjeti u Gospi Sinjski u emisiji Putevi, Potput i po slovenačko. Ja bih vas molio, Gospod, da se našim gledalcima emisije Potput i predstavite detaljnost Caritasa i ovog lijepog sajma, pa vam predajem riječ. Evo, lijep pozdrav vašim gledateljima. Ja se zovem Mirjana i jedna sam od 7 volonterka našeg Caritasa. Naš Caritas na ovaj način već 10 godina djeluje u našoj župi. Dakle, koje su uopće zadaće našeg Caritasa. Caritas je inače most između ljudi koji su u potrebi i onih koji imaju nešto dati. Dakle, Caritas je ljubav na djelu. I tako i mi ponašamo se u skladu te ljubavi i nastojimo pomoći najpotrebnijima u našoj župi. Ima ih oko 60 obitelji sa više članova i sa djecom stari i nemoćni. Dakle, mi se skrbimo o njima, izađemo na teren i vidimo koja im je vrsta pomoći potrebna. Da li je to donošenje namirnica, da li je to hrana, da li je to nešto drugo. Uglavnom, volonteri Caritasa iziđu na teren, procijene situaciju i djeluju u skladu s tom situacijom. Dakle, Caritas djeluje tokom cijele godine u ovoj našoj župi, ne samo za vrijeme Božića i za vrijeme Uskrsa, nego cijelu godinu je tu i cijelu godinu se skrbi o svojim najpotrebnijima. Uvijek se brinemo, znači, o prikupljanju sredstava, stalno to nastojimo, imamo škrabicu tu u našoj crkvi, koja nam je naša donacija.
i znači jedan je način organiziranje Božićnog humanitarnog sajma. Novac prikupljen, odnosno sredstva prikupljena sa Božićnog humanitarnog sajma idu u organizaciji Caritasa i svih ovih ostalih sudionika, to su gradske udruge i to su naše crkvene zajednice. Znači skupa odlučimo i napravimo da se najpotrebnijima to dostavi. Naše molitvene zajednice su, ja bih istaknula našu Framu, to je naša Franjevačka mladež koja se uključiva u sve akcije u ovoj našoj župi, pa tako i u ovu Caritasovu. Vrijedno je spomenuti da se u ovu našu akciju, da su se uključio i centar Frante Sekelez iz Vrlike, dakle sa svojim vrijednim rukama izrađivaju čestitke, naš Juraj Bonači, odjeljenje Sinj, isto tako sa svojim rukama rukotvorine svoje izrađivaju i donesu na naš sajam, mi ih prodajemo po simboličnim cijenama. Dakle, jedno uzajamno darivanje. Dobili smo donaciju maslinovog ulja, dobili smo higijenske potrepštine, još dosta tih artikala koji sigurno ću nekoga zaboraviti spomenuti, evo ispričavam se, ali se svima zahvaljivam koji su na bilo koji način pridonijeli ovoj akciji. Moram spomenuti da ovaj Božićni humanitarni sajam, ideja potječe upravo od našeg gvardijana Fra Bože Vulete, koju smo mi razradili i nastojimo da to razradimo što bolje, da to ide, da obuhvati sve ljude, ne samo u ovom našem gradu, nego i mnogo šire. Ja bih se vam zahvalio za razgovor i najprije lijepo pozdravljam župnika u ovoj župi Gospi Sinjski i lijep pozdrav i vas molim da se ukratko predstavite našim gledalcima emisije Pot po ti. Gospodin vam dao mir i dobro, pozdrav svima, naš franjevački pozdrav. Ja sam Fra Nikica Ajdučić, službe ovdje župnik župe Gospe Sinjske. Pozdravljam svima u ovoj proslavi 800. obljetnice Franjevačkog reda. Mi Franjevici čuvari smo ovog svetišta, prisutni smo već dugo stoljećima uz ovaj narod hrvatski. Pripadamo, Franjevci smo Franjevačke provincije Presvetog Otkupitelja sa sjedištem u Splitu, to je jedna od franjevačkih provincija u Hrvatskoj. Potom ima još jedna franjevačka provincija reda Manje Braće u Zagrebu, treća u Zadru. Također u Hrvatskoj su i Franjevci konventualci prisutni u jednoj provinciji, Franjevci Kapucini, Franjevci Trećoreci. Dakle, sveukupno 6 franjevačkih provincija djeluje i živi u Republici Hrvatskoj. Osobita nam je čast ove godine biti povezani kada slavimo veliku obljetnicu reda. Raznoliki su sadržaji, naša druženja i sve ono što nas povezuje kao sinove Svetoga Franje. Sada bih vas zamolio da predstavite i kažete nešto o vašoj župi. Župa Gospe Sinjske, dakle prvi spomeni su već u 14. stoljeću, kada Franjevci su ovdje u Sinju. Cetinski knez Nelipić je izgradio samostan i crkvu Svete Marije, uz crkvu je bilo i groblje. Sve su to spomeni da su Franjevci već u 14. stoljeću pastorizirali ovdje narod. Došli su Turci, narod je morao pobjeći, bilo je teško vrijeme, Franjevci su opet djelovali, ali iz Bosne su djelovali ovdje u ovom kraju. Kada je 1687. godine bila velika seoba naroda, poslije oslobođenja Sinja od Turaka, ponovno Franjevci su naselili i s narodom ovaj kraj i od tada, dakle od 1687. 1700-ih, početkom 1700-ih godina, 18. stoljeće jest već redovitije ustrojstvo i redovitiji način djelovanja ove župe. Ne samo da je župa ovdje na ovom mjestu, nego i gore na Sinjskom starom gradu, na Tvrđavi,
već je bila vojna kapelanija i tu je bio svećenik s njima kao dušobrižnik. I od tada, na svoj način, kroz teška vremena povijesti, Franjevci su uvijek bili s ovim narodom, njihova pratnja, njihova duhovna pomoć i njihovi voditelji. Tako je sve do dana današnjega. Danas ovoj velikoj župi Gospe Sinjske, koja broji oko 22.000 stanovnika, vjernika, župi pripada nekoliko sela, okolnih sela ili okolnih filijalnih crkava. U pastoralu djeluje nas 8 svećenika, djeluju zborovođa i 2 časne sestre, zatim vjernice laici, vjeroučitelji koji su također ovdje nama desna ruka, a da ne spominjem tolike brojne vjerničke zajednice u župi. Svi smo mi, dakle, jedna obitelj koji se okupljamo u ime Božije. Ono što je nama Franjevcima vlastito jest Franjevačka karizma, najprije, dakle, Franjevački svjetovni red koji već dugo godina djeluje ovdje u župi, potom Franjevačka mladež, novija zajednica, ogranak tog Franjevačkog svjetovnog reda. U župi je, dakle, oko 30 članova Franjevačkog svjetovnog reda i oko 50 članova mladih framaša i framašica. Tu su također, budući da je ovo Gospino svetište, marijanske 2 zajednice, aktivne u župi, molitveni vijenac Kraljice obitelji i Marijina legija. Isto tako tu su aktivne neokatekumenske 3 zajednice i da ne spominjem toliki drugi broj naših vjernika, volontera koji samozatajno djeluju i rade. Osim što smo u redovitom pastoralu svi skupa, brinemo se za duhovne potrebe naroda, nismo samo tu za župljane župe Gospe Sinjske, nego brojne druge župe Cetinske krajine. Vjernici tih župa gravitiraju na neki način Sinju i tako da mi ne možemo tu razlučiti djelovanje na našu župu i na druge župe. Mi smo tu otvoreni za svakog čovjeka koji dođe i traži pomoć. To je osobito vidljivo kroz cijelo ljeto kada ovdje u svetište dolaze brojni vjernici drugih župa i mi smo tu kao domaćini, ova župa, na pomoć svima. Ono što je radosno izreći meni kao župniku, župa Gospe Sinjske ima pozitivan trend, natalitet pozitivan, hvala Bogu. Tu je mnogo djece, doista mnogo djece, hvala Bogu. Lijepo je vidjeti nedjeljom pune klupe u 9 sati na dječjoj misi. Ta nas djeca osobito vesele i daju budućnost ovom narodu. Mi imamo u prosjeku oko 300 prvopričesnika godišnje, oko 300 krizmanika. Osobito je lijepo vidjeti djecu u dječjem zboru, ne samo na vjeronauku, pripremama za prvu pričest za krizmu, nego ministrante, dječji zbor. Djeca se rado uključuju, oni su na poseban način svima nama jedan poticaj na kreativnost, na produhovljenost našem radu i našem djelovanju. Uz pastoral djece, pastoral osnovnoškolaca koji ovdje redovito držimo, to ne ostavljamo samo da se događa u školama, na školskom vjeronauku, nego i s djecom se družimo ovdje u župi, na župskim susretima i katehezama. Djeca, dakle, nastupaju u svim prigodnim slavljima tijekom godine, počevši od sakramenata, prve pričesti, krizme, ministrantskih primanja, a ne samo u tome, nego brojni drugi događaji u crkvi, počevši misijska nedjelja, početak školske godine, nedjelja Karitasa. Naša djeca tu najradije sudjeluju, da ne spominjem i predstave božićne, majčin dan i tako. Osim pastorala djece, spomenuh pastoral mladih kroz vid Franjevačke mladeži. Tu je također i pastoral naših obitelji. Evo, nedavno je poticajem naše župe osnovana udruga, zajednica 5+, dakle obitelji koji imaju 5 djece i više. I njima želimo također biti pomoć
i pratiti ih u ovim ipak teškim vremenima kada svaka obitelj teško priskrbi za najosnovnije za život. Pastoral naših obitelji također se odvija kroz redovite mjesečne tribine. Kako spomenuh, imamo mnogo djece, preko djece lako dolazimo do njihovih obitelji, tako da mjesečno organiziramo susrete s roditeljima i upriličujemo im dobra i kvalitetna predavanja i razgovore i radionice. Isto tako su važno mjesto za nas Vranjevce i našu karizmu hodočašća kada organiziramo posjete drugim svetištima i na taj način to je također jedna duhovna obnova. Kad spominjem duhovnu obnovu, ne smije se zaboraviti bitne i priprave duhovne u približavanju velikim blagdanima, svetkovinama. Evo sada smo pred Božić, počet će 19. Božiću, kad je župa, opet pastoral mladih, pastoral obitelji, tako bitno ispunjen tim događajima, pa kroz korizmu pobožnosti, zatim kroz ljeto pred Gospu, onda druge svetkovine koje nose sa sobom pripravu i u tome su naši vjernici svi aktivno uključeni. I ne samo da završim na pastoralu naših obitelji, nego i pastoral rubnih skupina. Evo tu, kako ste imali priliku čuti, djeluje naš župni Caritas koji se na poseban način razdaje da bi došao do onih najpotrebnijih, a na taj način i mi Franjevci dolazimo do onih najpotrebnijih ljudi i duša kojima je potrebna duhovna pomoć. Ja bih vas na kraju zamolio da kažete našim gledalcima koju misao, možda kada imate svete mise, hodočašća. Ova župa, rekoh, velika je župa, tu se dolazi i nalazi mnogo hodočasnika, dolazi tako da moramo opskrbiti duhovno velik broj vjernika. Svaki dan se služe u ovoj župi, u ovom samostanu svete mise. Prije podne 4 svete mise svaki dan i poslije podne večernja misa. Nedjeljom je drugačiji raspored. Nedjeljom imamo prije podne svete mise u 6:30, 7, 8, 9, 10, 11 i 30 i poslije podne u 18 ili ljeti u 19 sati svetu misu. Svete mise su i pjevane i pripremane od naših aktivnih vjernika. Imamo djecu za mlade, djeca animiraju tu svetu misu i na njoj pjevaju. Misa za djecu, za mlade, misa za obitelji i svi su aktivno povezani, prisutni u animiranju misnih slavlja. Uz svete mise treba spomenuti da je ovo ispovjedaonica hrvatskog juga, Dalmacije, dakle veliki broj vjernika tu dolazi na ispovjed, tako da moramo svaki dan imati dežurstva u ispovjedanju. Svaki dan svećenik je tu za duhovnu potrebu ispovjedi, a kada se približavaju veliki blagdani, onda po potrebi je tu i više svećenika. Evo mogu samo spomenuti u danima pred Veliku Gospu, kada je najviše vjernika, u danima pred Gospu i na sam dan Velike Gospe bude po 50 svećenika koji aktivno cijeli dan ispovjedaju. Kroz ispovjed doista doživljavamo ponajviše svoje svećeničko poslanje kada smo upućeni ranjenim dušama dati utjehu, dati približiti Boga, jer svećenik je ponajprije onaj koji je po svojoj službi upućen narodu da uspostavlja kontakt, uspostavlja vezu koliko je prekinuta grijehom sa dragim Bogom. Evo, to je naše poslanje i osim ispovjedanja ovog redovitog po dežuranjima, mi imamo tu također i aktivno radno vrijeme župnog ureda. Tu je uvijek svećenik i tu uvijek se može i duhovno popričati i koliko je god potrebno različitim problemima vjernici dolaze i tu smo uvijek otvorenih vrata za sve one koji su potrebni. Možda še na kraju kažemo koliko daleko je Sinj od Splita, od ovog autoputa? Sinj je, možemo tako kazati, tako blizu da na Splitu kada su ceste dosta dobro povezane i autocesta je tu blizu. To je pola sata vožnje Sinj-Split.
može se slobodno kazati u budućnosti, možda Sinj bude i predgrađe Splita i to je sve skupa pridonijelo, ova autocesta nova i dobre prometnice, pridonijele su da Sinj je tako blizu za vjernike iz Splita. Evo, svake nedjelje zna se dogoditi da nam dođu vjernici iz Splita, iz drugih župa na domak Splita, ovdje u svetište i tu budu na svetoj misi, tu se ispovijede jer uvijek tu mogu pronaći ono što je potrebno za dušu. Evo, u tim mislima držim da svima nama je poziv da činimo ono na što nas je Bog pozvao, da činimo uvijek svjesni da smo malo učinili, ono što je Sveti Franjo rekao, sluge ste beskorisne, činili ste samo ono što nam je dužnost, što je ponovio Franjo Krista, naravno. Evo tako mogu kazati, činiti nam je i uvijek biti svjesni da možemo puno više i zato molimo Duha Božijega da nas sve prati kako bi naše djelovanje bilo plodonosno. Ja bih se vam u svoje ime, u ime naše televizije zahvalio za razgovor i poželio sve najbolje. Hvala lijepo i neka vam Bog bude nagrada za sve što dobro koje i vi činite i na ovaj način. Isto tako bi se zahvalio našim gledalcima emisije Putevi da su mi proveli ovo lijepo svetište gdje sam bio gostitelj i vas lijepo pozdravljam sa starim katoličkim pozdravom. Hvala Isus i Marija. svakoj